10. zadatak. Duplicirajte prethodni blok koda na ostale objekte otpada i izmijenite potrebne vrijednosti u dijelovima koda. Ovdje imate primjere blokova koda za plastiku, na primjer ovdje lijevo, ili za staklo desno. Gotovi blok koda nalazi nam se pod papirom 1. Na ovome bloku koda ne moramo ništa mijenjati. Sve je namješteno, te ćemo ga, budući da je gotov, duplicirati i postaviti na papir 2. Na objektu papir 2 pomaknemo si naš blok koda i prvo što vidimo da trebamo zamijeniti su koordinate, to jest moramo zamijeniti y koordinatu. -74 i to ćemo promijeniti na svim koordinatama. Budući da se radi isto o papiru, poruke su nam odgovarajuće. Ukoliko papir dodiruje kantu za staklo, izbacit će poruku to nije kanta za papir. Isto se događa ukoliko papir dotakne kantu za plastiku, te će reći to nije kanta za papir. Ukoliko nam papir dotakne kantu za papir, sakriće se i promijenit će varijablu papir za 1. Ovaj dio koda sada možemo izbrisati. Ovaj kod ćemo ponovo duplicirati, te ćemo ga dodati na papir 3. Kao i prvi puta, moramo promijeniti koordinate. Sve ostalo nam odgovara, te ovaj manji blok možemo izbrisati. Sada ćemo ovaj blok ponovo duplicirati, te ćemo ga dodati na staklo 1. Prvo što moramo promijeniti u staklu 1 su koordinate. Nakon toga, budući da se radi o staklu, znači ako staklo dodiruje, ovo nije odgovarajuća poruka, te ćemo morati promijeniti ukoliko staklo dodiruje papir i moramo ovdje promijeniti odgovarajuću poruku. Znači ukoliko dodirne kantu za papir, kanta će nam javiti da to nije kanta za staklo. Isto ćemo promijeniti na plastici. Te ćemo stoga, budući da se ovdje radi o plastici, moramo samo promijeniti odgovarajuću poruku, te napisati da to nije kanta za staklo. Koordinate smo već promijenili i ovdje moramo promijeniti zadnji uvjet. Moramo promijeniti na staklo. Isto tako, moramo promijeniti varijablu koja će nam se promijeniti za 1, budući se više ne radi o papiru. Te ćemo ovdje promijeniti na staklo. Nakon što smo sve promijenili, ovaj blok ćemo izbrisati, te ćemo sada ovaj dio duplicirati na staklo 2. Na staklu 2 moramo ponovo promijeniti koordinate. Međutim, ostalo, poruke i koja kanta se dodiruje u kojem trenutku te koja će se poruka izbaciti, nam ostaju iste. Isto tako, ne moramo mijenjati promjenu varijable. Ponovo ćemo ovo duplicirati, te ćemo dodati na plastiku 1. U plastici 1, prvo što ćemo promijeniti su koordinate. Nakon toga, budući se radi o plastici,
Ukoliko plastika dodiruje papir, odgovarajuća poruka će biti to nije kanta za plastiku. Ukoliko dodiruje, znači ovdje moramo promijeniti jer se više ne radi o plastici, već moramo promijeniti na staklo. Te staviti odgovarajuću poruku. I ovdje moramo promijeniti zadnji uvjet, jer se više ne radi o staklu, već se radi o plastici. Za kraj moramo promijeniti varijablu staklo na plastiku. Budući da se radi o plastici, mora nam se povećavati varijabla plastika. Nakon što smo ovo sve napravili, možemo izbrisati ovaj dio. Te sada kada je cijeli kod promijenjen, možemo ga duplicirati i dodati na plastiku 2, te ponovo duplicirati i dodati na plastiku 3. U plastici 2 i plastici 3 jedino što morate promijeniti su varijable. To ćete sada sami napraviti. Dakle, ono što je vaš zadatak sada, morate na plastici 2 i na plastici 3 promijeniti koordinate na odgovarajuće koordinate koje vam pišu u ovome bloku ovdje. Kada promijenite koordinate, ovaj blok naredbi možete izbrisati.